U međuvremenu je sjednicu napustio kolega Zvonimir Peranić. Trenutno nas je u vijećnici 19. Kolega Miletić se javlja za riječ. Evo, kolegice i kolege, na temelju ovog našeg dogovora, na temelju onoga što je kolega Šlorenić predložio gore na našem sastanku, mi vijećnici Liste za Rijeku, na temelju članka 118 pod našeg poslovnika, predlažemo zaključak ove današnje sjednice Gradskog vijeća. Zahvaljujem. Za riječ se javio gradonačelnik, izvolite. Šta da kažem, ista meta, isto odstojanje, ovo sve skupa više nema smisla. Dakle, ja povlačim točke kojima sam ja bio predlagatelj, a to znači sve. I pretpostavljam da te točke više neću niti stavljati na sjednicu gradskog vijeća, osim onih koje se tiču promjene javnog dobra, za koje i vi ovdje i onih koji ovdje nemaju moraju biti svjesni da se radi o predmetima koji, recimo, neki čekaju privatne osobe, investitore koji žele nešto napraviti, a ne mogu zbog izmjene statusa javnog dobra, ali to je tako u demokraciji. Zahvaljujem. Budući da su povučene sve preostale točke dnevnog reda, time smo iscrpili dnevni red današnje sjednice Gradskog vijeća i zaključujem sjednicu Gradskog vijeća u 14 sati i 52 minute. Uz još jednu ispriku izlagateljima koji su bili spremni podnijeti nam izvještaje u ime svih gradskih vijećnika. Zahvaljujem.